Bošnjo, ti učiti i možeš i moraš. Bošnjaci u svemu moraju biti među najboljima. Ti si Bošnjak i moraš ići u prvi saf, zadnji leći, a prvi ustati, raditi za dvojicu, učiti za trojicu, a misliti za desetoricu. Bošnjak ne smije biti polovičan ni prosječan, neće ga biti. Bošnjak ne smije vrdati i skretati, ne smije kaskati, zaboravljati. Bošnjak mora dobro znati svoju vjeru, rastabiriti sve dunjalučke nauke. Za nas nema osrednosti, mi moramo biti najbolji ili nas neće biti. Ti si Bošnjak i dok si na dunjaluku, zasadi drvo, navedi vodu, izrodi evlad i napiši čitab. Eto, zavri Bošnjo, upri što god više možeš, pa i što ne možeš, al zavri. Vrati nam se i ko Gazija i ko ulema, Bosni treba oboje. Nit tebe bez Bosne, nit Bosne bez tebe. Temerut Bosni ne trebaš, njoj trebaju učevne i nađije.